Nakon vesele dječice razgovaramo jednako tako s veselim, ali ovoga puta ne dječicom, nego s muškarcima. U studiju pozdravljam Svena Maričića i Kristijana Benića. Dečki, dobar dan i dobrodošli. Hvala, dobar dan. Razgovaramo o jednoj vrlo popularnoj temi, o, ja bih čak rekao temi možda 20. ne prvog, nego 22. stoljeća, kako to sve izgleda, to je 3D printanje. Sven, Kristijan, krenimo. Kristijan, evo, donijeli ste ovdje neke 3D printeve, da ljudi vide u biti kako to izgleda, što je 3D printanje? Da. Pa evo, to je ono jedna tehnologija zapravo koja nije toliko nova u smislu neke novosti, već je kao tehnologija ovdje nekih 30-ak godina, ako se ne varam, ali s nekakvim zanimljivim ono zbivanjima postala je sve dostupnija nama, recimo, običnim ljudima, omogućivši da svi ono gotovo u dnevnom boravku imamo ono malu tvornicu, ne? I to zapravo prije svega treba reći, to je ono industrijska tehnologija koja dolazi na ovu neku našu razinu, pa i čak na to da u knjižnici, narodnoj knjižnici imamo 3D printere i da radimo sa djecom i mladima. Ono što možemo raditi su naravno nekakvi fizički objekti. Većina ovih uređaja, recimo entry level razine, radi sa raznim plastičnim materijalima. Vidimo tu samo neke od primjeraka toga. Čak i uporabne predmete, vidimo jedne naočare. Pa da, pa to prije svega. Da, evo, sad možemo prilagoditi broj prema tebi i napravit ćemo nove, nešto nema isprintat ćemo. Žute, fluorescentne, dobro. Imamo žute. Ali da, to je ta poanta. Znači, to je odličan uređaj koji vrlo lijepo služi za nekakvo prototipiranje nekakvih takvih proizvoda, uporabnih predmeta, može koristiti umjetnicima, može koristiti medicini, može koristiti arhitektima. Vjerojatno ćemo se dotaknuti više same uporabne razine, ali evo, za početak. Uglavnom, dovoljno. To je to. Sven, kada govorimo o tom 3D printanju, pre 10 godina, ako se ne varam, sad smo malo uvodno razgovarali i si napravio nešto što je ostalo zabilježeno u hrvatskoj medicini. O čemu se točno radi i kako je krenulo to kod tebe s 3D printanjem? Pa meni je izuzetno drago, nedavno sam dobio i godišnju nagradu naše županije za doprinos razvoja kirurgije. Te 2008. godine imao sam sreće, bio sam mali kotačić u timu, to je bilo u sklopu moje doktorske disertacije. Primijenili smo prvi u ovom dijelu Europe 3D print u kirurgiji i dokazali da se iz jedne male zemlje također mogu roditi dobre ideje i dobri proizvodi i da svakako ono kada se priča da imamo potencijale, te potencijale smo i realizirali i realiziramo ih. A slijedila je zatim ova krasna, divna priča sa početkom rada 3D inkubatora za klince, što bih ja rekao da je jedna, ajmo reći, mali kuriozitet da u jednoj gradskoj knjižnici postoji inkubator koji ima nekoliko ovih 3D printera, a sve pod nekakvim pokroviteljstvom zaklade Bill & Melinda Gates, o čemu će više reći, vjerujem, Kristijan. Stvarno jedna lijepa priča za koju se nadam da će prepoznati i šira javnost i oni koji bi to trebali prepoznati i valorizirati na pozitivan način. Evo, Kristijan, gledamo biti jednu stvarno ubrzan proces tog 3D printanja. Cijela priča, kako je rekao Sven, je krenula od dobivanja, odnosno dobivanja novaca, sredstava da bi se kupili te 3D printeri. Kako to sve krenulo i danas možete reći da ste stvarno pioniri u Hrvatskoj kada govorimo o tom dijelu? Da, tako je. Krenulo je zahvaljujući organizaciji iFilm, međunarodnoj organizaciji koju podupire zaklada Bill & Melinda Gates, koja diljem svijeta u narodnim knjižnicama podupire inovativne usluge. Znači usluge koje su nešto novo, pomalo eksperimentalno, koje probijaju i redefiniraju tu ulogu narodnih knjižnica. I mi smo imali nekoliko ideja i na kraju je prošla i odlučili smo se za ovu sa 3D printanjem. Sam 3D printer nam je onako bio jedna ono, tiha patnja neko vrijeme. I onda se odlično pojavila se prilika i počeo se javljati nekakav kontekst za sve to. Dobili smo sredstva, dovoljna sredstva da nabavimo uređaje, nabavimo dovoljno materijala, što je izrazito važno, da nesmetano printamo i griješimo koliko želimo, jer smo mi potpuni početnici bili u tom trenutku, da održimo radionice za djecu i za mlade i da napravimo zanimljiv web lab.gkr.hr na kojem dijelimo sva ta naša znanja, iskustva, malo pokušavamo uzburkati duhove nekim pisanjem.
I to je to, ne, ono, zapravo ono, sjajna godina, vrlo dinamičan projekt, ono, kroz koji je prošlo, ne znam, nekoliko desetaka djece, okupljali su se mladi ljudi koji uopće nikad, to je važno reći, nikad nisu ni vidjeli tu tehnologiju, nikad nisu ni koristili, a ovdje su dobili tu priliku i to je možda najvažnije i to je onaj neki moment koji ostaje za kasnije, jer to nam je najvažnije, inspirirati. Ne? Tako, inspirirati, znači, nadahnjevati. Ne. Sve, što se točno radi s tom djecom u tom inkubatoru, odakle se kreće pa sve do završne faze kada evo izađe jedna skulpturica, figurica ili što god dijete odlučilo isprintati? Pa evo, Kristjan će reći detaljnije o datumima. Mogu reći da će ljudi imati prilike 20. svibnja vidjeti neke od naših rezultata. Već vidimo neke od njih. Da, neke smo sad vidjeli na stolu. Cijeli taj proces koji smo bili planirali u sklopu projekta odvijao se u nekoliko faza. Htjeli smo u stvari dokazati da djeca od najranije dobi u osnovnoj školi, ali opet da su to stariji razredi, mogu savladati osnovne stvari kad je riječ o 3D modeliranju. Na neki način mi smo sami sebe testirali, jer ne može čovjek reći za sebe da je ili dobar profesor ili dobar znanstvenik ako svoja ideja i postignuća ne može to predočiti djeci na najjednostavniji mogući način. A često to znanstvenici ne uspijevaju, pa zato ponekad znanost i bude dosadna. Pa, ja se dosta puta pitam kada čitam nekakav izvještaj, moram uzeti rječnik stranih riječi i onda se pitam čemu je svrha toga. Da li je svrha toga da se napiše nekakav izvještaj ad hoc, ili je svrha toga da se zaista nekome pomogne. Mi smo ovdje napravili jedan fenomenalan rezultat jer smo dali jednu iskru početnu nekoliko desetaka djece koja nikada nisu imali prilike raditi sa 3D printerom i možete misliti koji će to biti utjecaj unutar 5 godina za naš grad, našu regiju i našu zemlju jer će imati spremne klince u obrazovnom sustavu jer oni će za godinu dvije doći u srednje škole. U kurikulima toga još nema, nema tih strojeva, a oni će već znati raditi s time i već su modelirali sebi različite značke, privjeske, različite funkcionalne modele, a kažem, jedan dio će se također vidjeti i na ovoj tu izložbi. Dakle, djeca ispred svog vremena, a kad govorimo osim o ovom jednom odgojno i obrazovnom sustavu, sistemu kojeg provodite u gradskoj knjižnici, 3D printanje, gdje je primjenjivo još, odnosno koje je nekako najveće dostignuće 3D printanja danas? Pa zapravo ono bolje možda reći koje će biti, ne? Ili što ono, jer bačeno je zapravo puno sjemena u najrazličitija područja i to sad sve raste, razvija se. Ono čemu gdje je to sjeme, odnosno gdje je taj medicina, grah najveći? Medicina definitivno ima ogromnu perspektivu, tu se čak radi s organskim materijalima. Vidjet ćemo rezultate, ali ono, počeci su uvijek zanimljivi, ono, doslovno od, recimo, zamjenskih dijelova za ljude, do ono što je meni ono, posebno zanimljivo, zapravo tih raznih pomagala, ne, pri samim operacijama, u nekakvom procesu liječenja, jer sada možemo biti vrlo precizni u tom procesu. Pa evo, nedavno ono, bila je vrlo zanimljiva vijest, skeniranje djeteta, ne, još nerođenog djeteta od slijepe majke, ne. Znači, zahvaljujući ultrazvuku, tom skeniranju, na kraju je ona mogla osjetiti prije rođenja, da, oblik tog svog djeteta. Recimo, to je to, mislim, arhitektura, već sama ta neka arhitektonska razina, da vidimo ovih nekakvih spektakl vijesti od printanja kuća, zgrada i slično, mislim, što je još na razini senzacije, ali vrlo brzo potencijal, to više potencijal da, definitivno to je stvari, postoji. Da, to je u stvari budućnost koja je došla, htjeli mi to ili ne. I u toj budućnosti koja se sad već naziru u obrisi, mi bi trebali uzeti dobar dio učešća, jer ona nas ne pita da li vi želite se baviti sa 3D printom i modeliranjem. Ona nas jednostavno tjera, jer nećemo biti informatički dovoljno pismeni, a trenutno naš sustav obrazovanja ne omogućuje našim mladima da budu kreativni i kvalitativno oblikovani za period od 20 godina unaprijed. Mi smo sada svjedoci što se unutar, recimo, 5 do 10 godina dogodilo kad je riječ o razvoju 3D printera. Ja sam u tom području nekih 10 godina, malo više od 10 godina u stvari.
i vidim kolike su razlike u tehnologiji i kako su cijene pale i kako su pali načini modeliranja puno jednostavniji i tako dalje. Imamo kompliciranih stvari, naravno. To nismo, nažalost, mogli djecu naučiti u našem inkubatoru. To je ipak za neku višu razinu doktorata i sličnih stvari. Međutim, jedan dobar uvod da potaknemo, da ohrabrimo na neki način naše ljude, jer stvarno imamo puno mogućnosti, imamo sad tu i, ajmo reći, tradiciju na neki način, imamo one koji znaju, sad je na sustavu da to prepoznaju, da to valorizira. Ajmo konkretno, koliko košta, odnosno koliko košta jedan 3D printer, koliko vremenski treba da se isprinta jedna figurica, koji je to materijal, dakle, što to znači danas? Neko će rekao, Sven, to je bilo ono puno skuplje. Jasno. Pa da, evo, mogu samo jedan primjer dati. Recimo, nekad je osnovna nekakva varijanta 3D printera kretala se cijene nekoliko desetaka tisuća eura. Recimo, onaj printer koji smo mi u Rijeci bili koristili za ovu prvu operaciju koštao je 60 do 80 tisuća eura, sad se trenutno ne mogu sjetiti, sa jako dobrom rezolucijom. A Kristijan će znati točnu cijenu ovih naših printera, koji su u stvari entry level dovoljno dobri da klincima daju dovoljno prostora da mogu ostvariti ono što su zamislili. Da, za taj početni osjećaj i dojam o svemu sasvim dovoljni. To je danas, recimo, neka cijena od 1000 evra, 1000 do 1500 evra, ono, s vrlo, vrlo dobrim plus računala tu koja još ide i sve. Naravno, materijal koji je potreban za rad, ali opet koji nije dramatično, to treba reći, nije dramatično i nedostupno. Ali još jedna, pardon, vrijednost, da, još jedna vrijednost koja je ovdje bila potrebno naglasiti, evo, direktno, ne morate kupiti i uložiti 10, 15, 20 tisuća kuna. Dođite u Napisali smo projekt za vas, najbogatiji ljudi svijeta su ga financirali, tu je za vas besplatno, dođite, budućnost neće pitati jeste li spremni ili niste, a mislim da smo stvorili dovoljno dobar tim koji može odgovoriti na velike izazove. Da, ja bih se još osvrnuo na novu primjenjivost, ono, to mi je, zapravo nismo rekli možda najvažnije, ne, ovo je izrazito proizvodna tehnologija, ona koristi onim društvima, onim ekonomijama koji imaju proizvodnju, koji imaju industriju, i bez tog konteksta oni često gube svoj smisao, prototipiranje, nekakvo testiranje proizvoda bez 3D printera postaju nezamislivi, tako da je to je važan kontekst o kojem treba voditi računa. Nažalost, naše vrijeme je isteklo, još da pitam ove naočale koliko mene su one uduševile, koliko treba vremenski da se isprintaju? Naočale, sat vremena. Sat vremena, znači za sat vremena imamo kompletne naočale. To je jako dobro. Da, ali Lari, za tebe za pola sata. Za pola sata. Evo, možemo mijenjati brzinu. Brzinu, znači pola sata. Da. Super, dečki, hvala puno. Podsjetimo još samo jednom kad da pozovemo sve gledatelje na izložbu. Rekli smo 20. svibnja. Tako je, u srijedu, sljedeća srijeda od 16 sati. To je cijelo popodne 3D printanja u Striboru. Izvrsno, Sven i Kristijan, hvala vam puno što ste došli, jako zanimljiva tema, nadam se da ćemo imati još prilike se družiti uz nju. Hvala puno. Hvala lijepo. Hvala.